Da se to događa muškarcima, sigurno bi oni imali zakonski određeno jedno 2-3 dana mjesečno. Bok ekipa, moje ime je Petra i dobrodošli u ediciju Vruće priče s ulice, gdje rušimo stigmu i tabue menopauze. Mislim da može u nekim ekstremnim baš situacijama. Mislim da simptomi menopauze puno utječu na ženu, da sigurno smanjuje produktivnost žene. Ako je to kao nekakvo stanje medicinsko, onda ne bi smjela dobiti otkaz. Mislim da puno žena ni ne zna možda da je to simptom menopauze i onda se to sve nekako svrsta u nekakav drugi razlog zašto su dobile otkaz. Pa mislim da većinskim dijelom ne. Sve ovisi gdje radi, u kakvom kolektivu, tko je šef. Ja bi svojoj šefici rekla ako se nešto događa medicinski. Zanimljivo. Mislim, meni je drago zato što mislim da bi svakako žene trebale reći i mislim da bi se trebalo o tome razgovarati jer to nije nešto što se može izbjeći, to nije nešto što je neobično, to je najnormalnija stvar i što se događa apsolutno svakoj ženi. Ako je muškarac poslodavac, mislim da ne razgovaraju jer mislim da se boje nekakve reakcije možda muškarca na tu menopauzu. Mislim da je dobro ako mogu. I vjerojatno ovisi to da li je šef muškarac ili žena. A kao i sve u životu, kad ste mlada mama, pa ako vam je šef ili šefica netko ko to nije prošao, nema razumijevanja, možda ima, ali nije to prošao, pa ne znam kako je to. Tako da isto vjerojatno i sa menopauzom. Pa mislim da da. Mislim da bi bilo jednostavnije jer bi se moglo uzeti slobodno ili bolovanje bez ikakvih komentara, bez ikakvog stresa ženi. Da, definitivno, sigurno. Od škole, od sporta, od tjelesnog, od društvenih nekih događanja gdje ti to može zasmetati, poremetiti planove.